Niko nije bio na čudesnom planetu maloga princa. Tko nije povirio i pročitao koji redak između korica čudesne knjižice pilota Antoana de Saint-Exupéry-a. Neka to učini, jer to je jedna od najprodavanijih knjiga svijeta, a prepuna je čudesnih misli koje su posebno aktualne i danas. Kaže Antoan, kaže mali princ, da čovjek samo srcem dobro vidi. Ono je bitno, ono što je očima nevidljivo. I to je ono što nas vodi kroz ovu planetu maloga princa. Planeta na koju ujutro procvjeta čudesna ruža, ali ljudi više nemaju vremena bilo što upoznavati, jer oni u trgovca kupe već gotovu stvar. Međutim, kako nema trgovaca prijateljima, ljudi više nemaju prijatelja. Ako hoćeš prijatelja, pripitomi me, šapuće ruža. Jer oči su slijepe, treba tražiti srcem. A čovjeku nikad nije po volji, ma gdje bio, i onda je govor izvor nesporazuma. Pa mali princ zaustavlja na jedan trenutak. Mala introspekcija kaže, teže je suditi sebi samome nego drugima. Ako uspiješ sebe dobro suditi, ocijeniti, znači da si doista pravi mudrac. Mali princ zbori kao dijete. Spomenuto je da djeci ostaje kraljestvo nebesko, jer odrasle osobe vole brojeve. Kad im, na primjer, pričate o nekom novom prijatelju, uglavnom nikad neće zapitati ono što je bitno, neće vam reći koja je boja njegovog glasa, koja mu je omiljena igra, skuplja li leptire, nego vas pitaju koliko mu je ono godina, koliko ima braće, koliko je težak, koliko zarađuje njegov otac. I tek tada smatraju da ga poznaju. Ako kažete odraslim osobama, vidio sam jednu prelijepu kuću od crvenih cigli sa cvjetovima geranija na prozorima i golubovima na krovu, oni nisu u stanju zamisliti tu kuću. Trebaš im reći, vidio sam kuću od 100.000 franaka. Tada će oni uzviknuti, oh, kako je lijepa. Iz toga djeca trebaju biti vrlo strpljiva s odraslima. Mi koji shvaćamo život, mi ne marimo za brojeve. Iako ja poznajem jedan jedinstveni cvijet kojeg nema nigdje osim na mom planetu, a imam ga ja, i koji jedna mala ovca može uništiti u jednome trenu samo tako jednoga jutra, čak i ne shvaćajući da je uništila. Zar to nije važno? Treba od svakoga zahtijevati da čini ono što može učiniti. A vi, vi uopće ne ličite na moju ružu. Vi još ništa ne značite,
jer vas nitko nije pripitomio i vi niste nikoga pripitomili. Kaže mali princ, vi ste baš kao što je bila moja lisica. Bila je obična lisica, slična stotinama drugih. Ali ja sam od nje napravio svog prijatelja i ona je sada jedinstvena na svijetu. A vi, lijepe ste, ali ste prazne. Čovjek ne može umrijeti za vas. Ljudi sa tvoje planete uzgajaju 5000 ruža samo u jednom vrtu, a nisu u stanju u njima naći ono što traže. A ipak, ono što traže može se naći u jednoj jedinoj ruži, ujutro procvjetaloj ili u malo vode. I tako čovjek ostane osamljen među ljudima. I mogla bi postati kao odrasli koje zanimaju brojke. Ali tu su ruže. Ima i ruža punih proturječnosti. I kada sam bio odviše mlad, da bih znao voljeti, kretao sam kud noge nose, a to neće dovesti daleko, ali ja, sad sam ja drugo. Ja sam se nekada spuštao na niske razine, njihove razine, pričao o bridžu, golfu, politici, kravatama. Velik dio bio je sretan što poznaje tako razborita čovjeka, načitana čovjeka, a ja sam šutio i nisam govorio ni o prašumama, ni o zvijezdama, ni o ružama, ni o cvijeću. Moram ponijeti 2-3 gusjenice ako želim vidjeti leptire. Kad hoćeš biti duhovit, dogodi se da malko slažeš. Jer morao i moglo bi se ugurati cijelo čovječanstvo na najmanji pacifički otok. Jer odrasli, naravno, to neće povjerovati. Jer sebi utvaraju da zauzimaju jako mnogo mjesta. Pitam se, ne svijetle li zvijezde radi toga da bi svatko od nas mogao pronaći svoju? A ljudi nemaju mašte, ponavljaju što im se kaže, a mi upoznajemo ono što pripitomimo i svo vrijeme koje je utrošeno na vlastitu ružu čini je toliko značajnom i samo djeca znaju što traže. Stog sačuvaj, dijete u sebi, ne krcaj se u vlak koji ne zna kamo će, kuda će i vrti se u krug. Ako primijetiš korov, iščupaj ga odmah, čim ga primijetiš. I žalosno je kad zaboraviš prijatelja. Jer ono što krasi pustinju, to je što se u njoj negdje duboko skriva bunar. I bilo da je u pitanju kuća, zvijezda ili pustinja, ono što čini njihovu ljepotu vidljivo je. Iz tog gledaj srce, mali princ, mala princeza. Oh.